Pozdrav ljudi dragi, idemo na drugi dio današnjeg videa i ko zna kojeg po redu videa iz Rima. U suštini vi također gledate drugi dan našeg boravka u Rimu od 7 dana. Baš uživam da ovome časkam sa vama. U prvom dijelu današnjeg videa saznali ste da je ulaz za posjet ovog spomenika besplatan. Ovo vrijedi svake pažnje jer je uživo spomenik nevjerovatan. Ono što sam mislila da imam je to da smo prošli kroz spomenik u povratku, odnosno da sam to snimala, međutim kad sam malo pogledala videa vidjela sam da nisam. Tako da ovdje ćete vidjeti samo pogled sa vrha, zapravo ne ni sa samog vrha jer ima i lift koji vodi baš onako na vrh spomenika ako želi da ide. Mi nismo naravno željeli. Ali evo malo da vam prikažem kako je i šta sve možete očekivati tamo. Znači ovo nemojte propustiti. Po našem mišljenju je onako nevjerovatno. Evo 10 od 10 ocjena.